Da, opet se dogodilo. Samo jutros na meti je bio distribucijski centar Valberisa jugoistočno od Moskve, u Rjazanju, zajedno s napadima na lokalnu naftnu rafineriju. I možda je bilo još jednog pokušaja južno od Moskve koji je promašio i umjesto toga pogodio obližnje skladište treće strane. U svakom slučaju, ukupni gubici rastu. Čak i prije ovog najnovijeg vala, estonska obavještajna služba procijenila je brojku na 2 milijarde dolara. Brojka koja će, čini se, neizbježno rasti. Uostalom, Ukrajina je s entuzijazmom pokazala svoju spremnost da udari na ruski Amazon. Zapadni čelnici praktički nisu rekli ništa negativno o toj strategiji, unatoč tome što je sastanak u Bijeloj kući bio savršena prilika za Trumpa da to učini. A ruska protuzračna obrana pokazala je malu sposobnost da ih zaštiti, budući da se teško nose čak i s obranom već spomenutih rafinerijskih sustava. Sada Wildberries i njegov glavni konkurent Ozon, kojeg je Ukrajina također napala prošlog tjedna, obrađuju do 8,5% ruskog BDP-a. Točan broj je kompliciran, vratit ćemo se na to za trenutak. Dakle, šire pitanje je može li nova ukrajinska strategija napada stvoriti lančanu reakciju koja će potopiti ostatak ruske ekonomije. I odgovor na to je također kompliciran, jer ono što se događa je nejasno, baš kao i sve ostalo u Rusiji. Zato odvojimo malo vremena da pokušamo razumjeti uvjete pod kojima bi napadi na Wildberries mogli razoriti cijelu rusku ekonomiju. Počet ću tako što ću objasniti kako je poslovni model Wildberriesa iznenađujuće otporan na pojedinačne napade na skladišta. Ali prije nego što se itko iz korporacije počne uzbuđivati, odmah ćemo preći na to kako više nemaju funkcionalan poslovni model u kontekstu šire kampanje Ukrajine. Zatim ćemo istražiti izravne ekonomske posljedice tih napada koje su zaista ogromne. I onda ćemo završiti tako što ćemo ispitati rizike od kontagijskog učinka na ostatak ruske ekonomije, što je moguće, ali nije sasvim jasno kako bi se to točno dogodilo. Ali prvo, moramo raspraviti izravne probleme povezane s tim napadima. I počet ću s nekim dobrim vijestima za tvrtku, jer je gotovo sve ostalo loša vijest. Distribucijski centri za e-trgovinske divove, poput Wildberriesa, rade gotovo neovisno jedni od drugima. Ovo nije kao model kotača gdje jedno središte opskrbljuje druga središta, a ta središta također ovise jedno o drugome kako bi održala svoje zalihe. Umjesto toga, trgovci koji koriste Wildberries kao svoju prodajnu platformu šalju svoju robu izravno u različita skladišta, a zatim sve tamo stoji dok to skladište ne treba ispuniti lokalnu narudžbu. Ili barem tako funkcionira kod usporedivih tvrtki izlistanih na burzi. Izravna informacija o Wildberriesu teže je dobiti, jer je privatna tvrtka i nalazi se u Rusiji. Ali nema razloga misliti da oni rade stvari drugačije. Pogotovo jer je glavna zamisao tvrtke duplicirati Amazonov poslovni model. U svakom slučaju, razlog zašto je ovo dobra vijest za Wildberries je taj što to znači da napad na jedno skladište ne paralizira cijelu mrežu. Dakle, kada vidite statistike poput one da je 10% logistike Wildberriesa paralizirano, zapravo biste te brojke trebali shvatiti doslovno. Tih 10% neće uzrokovati značajne probleme za sljedećih 10%, koji bi zajedno uzrokovali probleme za sljedećih 20% i tako dalje. Nemojte na to gledati kao na niz domina. To je također dobra vijest za istočne operacije Wildberriesa. To je nacionalna tvrtka s skladištima čak do Vladivostoka. Tiranija udaljenosti znači da je prihodi Wildberriesa iz istočnih regija relativno siguran. S tim na umu, dopustite mi da pređem na loše vijesti za Wildberries. Oni zapravo više nemaju funkcionalan poslovni model. I to ne mislim samo za skladišta koja su već u plamenu, nego i za cijelo njihovo poslovanje unutar dometa ukrajinskih napada, što je velika većina interesa te kompanije jer je ekonomsko središte Rusije toliko pomaknuto prema zapadu. Središnji problem ovdje su očekivanja i pokušaj da se svaki dio sustava Wildberries uključi. Jer čak i ako uprava Wildberriesa želi nastaviti dalje, još uvijek im je potrebna suradnja cijelog niza drugih. Glavni problem ovdje je da osoblje uopće dođe na posao i radi u skladištima. Zamislite na trenutak da radite u jednom od njih. Za većinu zaposlenika posao nije posebno privlačan. Iscrpljuje vas, ali barem ste za to odgovarajuće plaćeni. Pa sada dodajte i značajnu mogućnost da poginete. Onda možda sutra uopće nećete doći na posao.
Također ne pomaže ni to što se čini da osoblje Valberisa nije svjesno nadolazećih zračnih napada, iako radari mogu prikazati približnu lokaciju mete. Pomislili biste da bi nakon prvih napada na distribucijske centre Valberisa shvatili da bi mogli biti meta i da bi se prema tome evakuirali. Ali ne, oni i dalje izlaze iz objekata tek nakon što su se napadi već dogodili. U svakom slučaju, ono što će se uskoro dogoditi je da će svi ti zaposlenici ozbiljno preispitati rad na tom mjestu, pogotovo jer ne dobivaju nikakvu naknadu za rizik u svojim plaćama. Čak i ako vam se sviđa raditi kao zaposlenik Valberisa, morate se brinuti i da bi vaše skladište moglo nestati sutra. Možda bi bilo dobro već sada potražiti drugi posao kako ne biste propustili ni dan posla. I tu će šira specijalna vojna operacija stvoriti probleme za korporativni ured Valberisa. Trenutno nije teško pronaći posao u Rusiji. Stopa nezaposlenosti u zemlji iznosi 2,1%, što je rezultat toga što su radno sposobni radnici poslani u Ukrajinu, a domaća vojna industrija mora zapošljavati kako bi opskrbila sve te vojnike. U međuvremenu, prodavači moraju moći očekivati da će zapravo, znate, prodati svoje proizvode na Valberisu, a ne gledati kako im sve biva spaljeno. Trenutno su signali koje dobavljači primaju upravo suprotni od onih koji su im potrebni. Sjetite se, neposredno prije prvih napada, Valberis je ažurirao svoje uvjete korištenja kako bi dobavljače učinio odgovornima za svu robu uništenu u ratnim djelovanjima SMO. SMO. Zamislite da ste malo poduzeće i da se većina imovine vaše tvrtke trenutno nalazi u skladištu Valberisa. Bio bih jako nervozan zbog mogućnosti da iznenada završim u stečaju, kao što je to već slučaj s brojnim malim poduzećima. Valberis bi mogao riješiti ovaj problem jednostavno tako da osigura vrijednost robe u svom inventaru. Ali to će jednako tako uništiti i Valberisovu dobit. Dakle, ovo više izgleda kao problem koji treba riješiti Kremlj. Ipak, kako stvari trenutno stoje, vladajući nisu ponudili nikakvu konkretnu podršku. Još jedna završna napomena o srednjoročnim rješenjima. Valbers ne može jednostavno riješiti ovaj problem izgradnjom manjih skladišta, koja bi bila manje privlačne mete iz ukrajinske perspektive. Cijeli poslovni model funkcionira u velikim razmjerima. Ako nemate velike distribucijske centre, onda nemate profitabilan posao. Sada pređimo na pravi problem na današnjem dnevnom redu, a to je, postoji li širi sistemski rizik za rusko gospodarstvo? I odgovor je da, ako to promatramo 1 ili 2 koraka dalje od ukrajinskih fizičkih ciljeva. Ali situacija usporediva s efektom zaraze iz velike recesije mnogo je manje vjerojatna. Dopustite mi da započnem s problemom proizvoda koji se prodaju. Ruski Amazon je koristan prečac za razumijevanje što je Valberis, ali to može biti zavaravajuće kada pobliže pogledate njihove poslovne modele. Amazon sam proizvodi hrpu proizvoda i izravno prodaje još mnogo toga. Prodavači trećih strana su dio ekosustava, ali nisu cijeli ekosustav. Za razliku od toga, gotovo sve što Rusi kupuju preko Valberis prodaje treća strana. Valberis djeluje samo kao prodajna platforma i tvrtka za obradu narudžbi. Naime, bruto vrijednost robe na Valberisu, što je zapravo iznos novca koji prolazi kroz platformu, iznosila je 6,1 bilijun rubalja 2025. godine. Ako izuzmemo prolazne rublje, stvarni prihod za Valberis bio je otprilike između 1 i 1,5 bilijuna rubalja. Napominjem da ovdje moram koristiti usporedive procjene iz industrije, jer kao privatna tvrtka Valberis nije objavio svoje podatke o prihodima. Posljedično, postoje 2 načina na koje možete gledati na ovo. Jedan je da se sve raspada i da će 6,1 trilijun rubalja uskoro nestati iz ruske ekonomije, umanjeno za svu održivu vrijednost koja postoji na istoku. Da to izrazimo poznatijim riječima, radi se o otprilike 80 milijardi dolara. Također, tako dolazimo do brojke od 8,5% ruskog BDP-a koju smo ranije spomenuli, kada uračunate i šire sustave e-trgovine koji su pod napadom. Suprotno tome, prodavači mogu potražiti alternativna rješenja, što će ublažiti ukupnu ekonomsku štetu. Ali ovdje trebamo biti oprezni u pogledu praktičnosti tih rješenja. Ove tvrtke, kao i njihovi potencijalni konkurenti, ne mogu jednostavno preko noći oživjeti model fizičkih trgovina. Čak i da jesu, nisam siguran što bi to općenito značilo za specijalnu vojnu operaciju,
jer bi to zapravo unazadilo ekonomski napredak za otprilike 2 desetljeća. Bolja alternativa, iako još uvijek nije dobra alternativa, samo bolja, jest nastaviti koristiti Wildberries kao prodajni izlog, a zatim samostalno obrađivati narudžbe. Siguran sam da će srednje veliki prodavači pokušati ovo. To će ih više koštati bez ekonomije razmjera, a za potrošače će biti znatno sporije, ali barem će funkcionirati. Međutim, za zaista mala poduzeća ovo će biti potpuni kaos. Ne mogu povećati opseg poslovanja u toj mjeri i trebali su Wildberries da ispuni tu ulogu. Kao rezultat toga, ta brojka od 8,5% iz naslova vjerojatno malo preuveličava štetu, ali ne pretjerano. I da, nije dobro kada veliki broj ljudi odjednom izgubi posao. Ali zapamtite da je rusko gospodarstvo i onako uglavnom pregrijano i oni koji traže posao ne bi trebali biti dugo nezaposleni, pogotovo ako se pokaže da su glasine o mobilizaciji istinite. S druge strane, izazove bih ovdje više opisao kao političke probleme za Kremlj nego kao sustavni rizik za cijelo rusko gospodarstvo. Međutim, stvari postaju složenije ako na to počnemo gledati iz perspektive bankarskog sektora i rizika od preljevanja. I budite strpljivi sa mnom na trenutak, jer je razumljivo ako ste čuli proturječne poruke po tom pitanju. Čini se da Wildberries nema ozbiljnih dugovanja. Ima ili je barem imala dovoljno novčanog toka, pa se čini da bi barem neko vrijeme mogla izdržati oluju. Međutim, ovdje postoji mala poslovna varka, jer je matična tvrtka Wildberriesa u opasnosti da potone. Sjeti se, poslovni model ovdje bio je stvaranje ogromnih ekonomija razmjera. To je značilo ulaganje u golemu distributivnu mrežu, osmišljenu da vraća rublje prodajom po prodajom tijekom desetljeća. Sada, ne znamo točno kolika je ova razina duga, opet, zato što je Wildberries privatna tvrtka. Ali jedna procjena, napravljena prije nego što je započela saga s dronovima i stoga nije pod utjecajem tradicionalnih mišljenja da je Rusija gotova, iznosi 16,3 milijarde dolara. Otprilike 40% tog iznosa duguje se velikoj državnoj banci. Stoga bi bilo vrlo loše za cijeli ruski bankarski sektor ako bi Wildberries iznenada postao nesolventan. Ipak, postoji razlika između vrlo lošeg i zbogom Putinu. Trebali bismo biti oprezni i staviti razmjere problema u kontekst. To je manje od 1% BDP-a. Za usporedbu, ukupni subprime hipotekarni krediti iznosile su 9% BDP-a SAD-a tijekom financijske krize. Ovo je naravno usporedba krušaka i jabuka, ali poanta je da ovdje gledamo samo jednu tvrtku, za razliku od temelja puno mutnijeg financijskog sustava. Osim toga, nema sumnje da bi Putin spasio tu tvrtku ako bi alternativa značila financijsku krizu i kraj njegove posebne vojne operacije. Sve u svemu to znači da postoji vrlo mali rizik od stvarnih učinaka preljevanja na šire rusko gospodarstvo. Ali ovdje ću dodati da su moderni ekonomski šokovi zaista šokantni za ekonomiste. Kada razumijemo što se događa sa sustavom, uglavnom znamo kako provesti politike koje ublažavaju negativne ekonomske posljedice. Zato svaki put kad internet uzvikne da je Rusija financijski gotova, uvijek postoji neka intervencija koja tu priču svede na to da je Rusija pogođena. Drugim riječima, ovdje sigurno postoje dijelovi slagalice za nešto puno veće, ali potencijalna katastrofa neće nam biti jasna dok već ne budemo usred nje. Ili, da odgovorim na ono što naslov obećava, uništenje Wildberriesa moglo bi razoriti ostatak ruske ekonomije ako postoji nepredvidiva povezanost sa širim ekonomskim sustavom. To je vjerojatno nešto zbog čega ne bih mogao spavati noću da sam ja zadužen za stvari. I možda to vrijedi dvostruko, jer opet, Wildberries je privatna tvrtka, a mnogo toga o čemu sam govorio temelji se na onome što ljudi misle da je istina, ali mi zapravo ne znamo. Ključ ovdje međutim jest da ukrajinska strana ne bi smjela računati na ruski kolaps. Za sada se Wildberries ne ponaša kao da je insolventna. Wildberries Bank, sjetite se, ovo je Rusija, pa naravno da ima svoju vlastitu banku. Zamrznula je otplate kredita malih i srednjih prodavača na 3 mjeseca. Ovaj korak pokazuje da je Wildberries u dovoljno zdravoj ekonomskoj poziciji da to može omogućiti. Sukladno tome, tržišta predviđanja pokazuju samo 9% šanse da će Wildberries ove godine proglasiti bankrot. I mislim da to vrijedi staviti u kontekst.
Nesumnjivo ste čuli mnoge u pomami oko tvrdnji da je Wildberries gotov ili da je Putin gotov, kako vam govore da je sve gotovo. Nesumnjivo ćete čuti još takvih tvrdnji u sljedećih nekoliko tjedana. Ovo je prava poruka koju treba poslati ako želite generirati klikove i živjeti u balonu gdje točnost vaših predviđanja ima malo utjecaja na vašu gledanost. Barem na tržištima predviđanja, ljudi su plaćeni samo na temelju toga jesu li bili u pravu ili nisu. I kako sada stvari stoje, oni koji imaju što izgubiti su skeptični da će čak i prva domina pasti. Dakle, koje su naše glavne poruke za danas? Pojedinačni napadi na skladišta Wildberriesa iznenađujuće malo izravno utječu na širu sposobnost tvrtke da posluje. Ipak, neizravni učinci ostavljaju tvrtku bez funkcionalnog poslovnog modela. Biće značajnih ekonomskih i političkih problema za one koji su izravno povezani s tvrtkom, ali rizik od općeg širenja problema je nizak. U međuvremenu, rizik da propustite dnevni sadržaj ne postoji ako se pretplatite na moj sekundarni kanal Lines on Maps Extra. Objavio bih tamo danas da nije bilo iznenadnih ukrajinskih napada na dosadne logističke tvrtke s voćnim imenima. Ako ste uživali u današnjem videu, molim vas lajkajte, podijelite i pretplatite se. A vidimo se sutra. Čuvajte se.